kako smo već spominjali važnost imati svoga cilja, još jedno, vi trebate imati svoj čvrsti cilj. I to ništa ne smije stati između vas i vašeg cilja. Ukoliko stvarno želite uspjeti, cilj vam mora biti prioritet. I za njega uvijek morate naći vremena. Ukoliko nemate vremena da se sjednete i točno definirate svoj cilj, po svojoj definiciji, teško će biti ostvariti ga. Cilj je broj jedan za svakoga ko želi nešto od svog života učiniti. Ako krenete negdje na putovanje, kud ćete doći ako ne znate gdje vam je cilj? Samo ćete se vozati naokolo. Odredi u svom životu kud te tvoj put vodi.